Za treće mjesto, također drugi Zagreb 284 boda i prvi Agram 442. Dakle, Dinamo Zidovac, predstavnik ili ekipa za kup, drugi Zagreb prvi, Zagreb drugi i Agram treći prvi, a Dinamo treći, dakle predstavnici, evo predstavnika Zagreba ovdje koji su drugi sa 284 osvojena boda, Dinamo treći i treba nam predstavnik Agrama, evo Mario Bratulić u dokrezi Hasa, predaje PH za treće mjesto. Drugo mjesto Zagreb, 284 osvojena boda. I prvi Agram 442,5. Evo malo slikanja. Idemo na proglašenje kod žena za kup, seniorke kup. Pokale će dodijeliti Mladen Kršek, rukovoditelj natjecanja, tajnik AC kluba Dinamo Zagreb, kluba organizatora. Seniorke kup, 8. mjesto osvojili su Križevčanke, 40 bodova. Druga sloboda, 7. sloboda, 45. 6. mjesto Mladost, 53. 5. Kvarner, 137. 4. Slavonija Žito, 141. A pozivamo predstavnicu AC kluba Zagreb, koji su treće, sa 186 bodova. Drugo mjesto, Dinamo Zinjevac, 369,5, a prvi Agram, 426,5. Dakle, treće mjesto Zagreb. Drugo mjesto za Dinamo Zinjevac, kod seniorka 369. A pobjednički pehar ide ekipi Agrama u kupu za seniorke 426,5. Ponovo malo slikanja. Sada ćemo podijeliti pehare sve ukupno. Sve ukupno, dakle, Međimurje 8, Karlovac 7, Mladost 6, Slavonija 5. mjesto, Kvarner 4. A sve ukupno na trećem mjestu plasirala se ekipa Zagreba sa 470 bodova. Ekipa Zagreba sve ukupno u kupu, dakle kada se zbroje muški i ženski rezultati, Zagreb je treći, evo Mario Bratovića sa pokalima Hasa, drugi Dinamo, 594 boda. A prvi Agram, 869. Sve ukupno, dakle, i muški i žene, evo mogu doći predstavnici klubova, seniori i seniorke po pokale i jedno zajedničko slikanje. Evo, sada krećemo sa proglašenjem seniora za ekipno prvenstvo Hrvatske. Bilo je 8 klubova u konkurenciji. 8. mjesto osvojila je Atletski klub Mladost, 9701 bod. 7. Međimurje, 12160 bodova. 6. mjesto Karlovac, 12548. 5. Slavonija, 14238. 4. Kvarner, 14634. A pozivamo predstavnike ekipnog kod seniora, predstavnika Zagreba, Zagreb treći, 15664 boda. Mario Bratović dodaje pehar za treće mjesto predstavniku Zagreba, za treće mjesto ekipno za 2020. Drugo mjesto, Dinamo Zinjevac, 15775 osvojena boda. 110 bodova više, a pobjednik je kod seniora Atletski klub Agram sa 16182 boda, ekipa Agrama, evo, branila prošlogodišnji naslov.
najboljeg kluba ekipno za 2020. Čestitke još jedan put, to je zajedničko slikanje Agrama Dinama iz Zagreba. A Mladen Kršek podijelit će pehare kod seniorki, kod žena za ekipno prvenstvo Hrvatske. 7. mjesto Mladost iz Zagreba, 6609 bodova. 6. mjesto Međimurje, 11623. Pa Slavonija na 5. mjestu, 13628, 14619 bodova za Kvarner. A 3. mjesto osvojila ekipa Zagreba sa 14713 bodova kod žena. Drugo mjesto ekipno kod seniorki, ekipa Agrama iz Zagreba, 16929 bodova. I prvo mjesto obrana lanjske titule, ekipa seniorke Dinama Zrinjevca iz Zagreba, 17852 boda za sveukupnu pobjedu na ekipnom prvenstvu. Evo jedan veliki pljesak, pehar pobjednicima, drugo i treće mjesto, zajedničko slikanje, a ekipe mogu iskoristiti atletsku stazu, evo da se posebno slikaju sa pokalima Hrvatskog atletskog saveza. Ovime bi završili ovo zahtjevno, dvodnevno, dugotrajno natjecanje. Odlični rezultati, vidi se da fali natjecanje. Pazite jedne na druge, držite razmak, a vidite...